Ja sam Hana Raković, već mjesec dana treniram u garaži sa svojim ocem, koji mi je trener. Ovo iskustvo mi je jako dobro došlo jer mogu naučiti nove udarce koje prije nismo imali vremena naučiti zbog putovanja i natjecanja. I mogu se više fokusirati na tehniku i neke detalje mogu razvijati. Hvala, lijepo. Nalazite se u priličnoj dvorani, takozvani garaži. Ovdje smo improvizirali uvjete u početku, a kasnije sve to kroz jedan plan proveli Hana i ja. Hana je talentirana mlada igračica, kažem planski, sve to radimo uz pomoć i Haninog kondicijskog trenera Kristijana. Pa mislim da smo ovdje već 6 tjedana, od kad su uvedene te mjere, kad su nam zabranjene treninge u dvorani. Znači, ovo je jedan od prostora za treninge, drugi prostori su šume i polja oko nas i treći je individualna fizička priprema na preko weba, kao i mnogi drugi sportaši. Ja apeliram na nekog ko odlučuje o tome zašto mi u stolnom tenisu ne možemo prići u dvoranu kad po meni zadovoljavamo te kriterije. Dužina stola je 2,74, znači jedan na drugo igrača su udaljeni 3 metra. Svaki od igrača u pravoj dvorani ima 30 metara kvadratnih svog prostora. Sve skupa možemo dezinficirati prije i poslije treninga. Ne moramo koristiti svlačionice. I tu su neke mjere koje vjerojatno zadovoljavaju. Ako se nešto drugo propiše, mislim da i to možemo, tako da jedna manja grupa od 4 igračice reprezentativnog kalibra, mislim da mogu zadovoljiti te mjere. Jedan od benefita za bolji start u sezonu. Međutim, za igračku formu, za rezultate, ovo može biti neka baza, ovo može biti pomoć, ali sigurno nije dovoljno za top formu. Sretna sam što imamo mogućnosti treninga u garaži, mada je mali prostor, ali puno znači. Veselim se skorašnjem povratku u dvorane i normalnim treninzima.